iznad svega. Vruć je i sunčan dan u zemlji igračaka i svi u gradu ne žele ništa više doli malo hladnog sladoleda, uključujući sporok i grbu. Vas dvojica goblina, ne smišljate izvesti nešto zločesto, zar ne? Ne, gospod Caj. Onda mi obećajte da nećete ukrasti sladoled. Dobro. Obećajemo da nećemo ukrasti sladoled. Dobro. Sad pazite da održite obećanje. Tako je, vruće. A mi nećemo ni liznuti malo sladoleda. Naravno da hoćemo, spori. Obećali smo gosmoncaju da nećemo ukrasti sladoled. Dakle, ukrašćemo zato mliječne napitke. Ali, grbo... Slušaj, zaobići ćemo naše riječi i učinit ćemo točno što smo obećali, tako da ipak možemo biti zločesti. Dođi. Ali, u redu. Hej! Vi, goblini, uzeli ste mi mliječni napitak. A obećali ste da nećete krasti. Učinili smo točno ono što smo obećali, gosmoncaj. Obećali smo da nećemo ukrasti sladoled, pa smo umjesto toga ukrali mliječni napitak. Dakle... Valjda sam rekao samo sladoled. Ali gospod Caj, i krađa mliječnog napitka isto ružna. Oni krše obećanje izvrćući riječi. Upravo si, Zvonko. Ova dvojica su zločesta namjerno i ja to neću prihvatiti. Morate otići u tamnu šumu dok ne budete spremni dobro se vladati. Do tada morate obećati da nećete stupiti nogom u grad igračaka. Obećajete? Da, obećajemo da nećemo stupiti nogom u grad igračaka. Volio bi da možemo otići u grad na sladoled i mliječni napitak. Jako sam se zabavio kad smo Cajeve riječi upotrijebili protiv njega. Ali obećali smo da nećemo stupiti nogom u grad dok... gledaj! Taj oblak izgleda kao konjić. Šteta što ga ne možemo jahati do grada. Na konju noga ti nikad ne dodiruje tlo. Spori, to je sjajno! Možemo dakle jahati po cijelome gradu i pritom ne kročiti nogom. Da samo imamo konjića. Na konju, na oblaku, dođi! Kako ćeš staviti sedlo na oblak? Spreman? 1, 2... Ja, 3, skači! Kako je udobno! Kao da jašeš na zraku! Sve je tako daleko, sve je maleno. Radostan je osjećaj biti visoko. Ko da smo se popeli na 50 kat. Nema ništa nije ljepše nego visoko sad. Svi su tako sitni. Izgledaju poput igračaka. Oni jesu igračke. Da, točno. Sladoledi kup sa ogrozdom. Moj omiljeni. Moj je posut kikiriki. Kako misliš, Marta? Samo sam se okrenula, a onda je poslije nestao. Zacijelo je ovdje negdje. Ajmo ga potražiti. Što? Sad je i moj sladoled nestao i gospodin Džambo.
Dakle sad, što se događa? Sladoled nestaje i ne možemo dokučiti kako! Rekao bih da su goblini, ali oni su obećali da neće stupiti nogom u grad igračaka. Dakle, ovo je misterij. Zacijelo me od misterije svrbi nos, jer ću... Svi se raširimo i tražimo tragove. Ovo je slučaj nestalog sladoleda. Zapeli smo, morat ćemo tresti da se oblak oslobodi. Što je bilo, Skočo? Ma što kažeš? Spori i Grbo su se vratili u grad igračaka. Miško ih je vidio kako jašu na oblaku. Ha? Ha, dakle, goblini su ukrali sladoled. A eno ih tamo. Stanite u ime Caja. Ali činimo što smo ovo obećali. Nismo uopće stupili nogom u grad, vidite. To je istina, ali su ipak bili zločesti i oni to znaju. U pravu si, Zvonko. Vrijeme je da se prekine ova besmislica. Slijedi taj oblak. Gospod Caj je za cijelo jako hrabar. Ne. Ne. Mjesta za Zvonka. Dobar ulov, Zvonko. Hvala, gospod Caj. Brže, oblače. Ne možete pobjeći. Idete sa mnom u zatvor. Ne, učinili smo točno ono što smo obećali. Ne smijemo biti kažnjeni i nećemo napustiti ovaj oblak. Grbo. Pusti nas u avion. Ne dok ne priznate da ste izvrtali riječi samo da bi mogli prekršiti obećanja. U redu, da, priznajem. Nećemo to više učiniti. Obećujete? Dobro. Onda upadajte. Mama! Bilo je blizu, ali možda sam ih naučio lekciju. Nadam se da su konačno naučili da ne krše obećanja. I da čak ni na oblaku nitko nije iznad zakona. Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević, obrada Novi Mediji Zagreb.
igre nađu se. Zvonko zove sve. Čuje se zvono, to zvonko javlja se. Čuje se zvono, budi igračke. Čuje se zvono, dobro znamo mi. Kapa na glavi nam javi, zvonko dolazi. Sretni smo, tad svi. Kako čudno vrijeme! Vjetrovit je dan u zemlji igračaka, a Zvonko točno zna što će danas raditi. Čovječe, kako je danas jak vjetar! Toliko je jak da bi me mogao prevrnuti. O-o! To nije bio vjetar, nego ti, Skočo. Dobro jutro. Vidi ti ovaj vjetar. Savršen dan za puštanje zmaja. Hoćeš li poći sa mnom, Skočo? Onda ćemo se odvesti do grada i kupiti zmaja od lutke Dine. O, dobro jutro, Zvonko. Zdravo, lutko Dina. Pitao sam se, imaš li možda zmaja za prodaju? Imam ja to. Samo trebam pronaći. Zdravo, mehanički mišu. Zar nije predivno ovo vrijeme? Savršeno za puštanje zmajeva. Ne, ne volim vjetrovite dane. Uvijek se bojim da će me otpuhnuti. Dobro, vjetrovito ili ne, grad igračaka ima sreće. Imamo najčešće prekrasno vrijeme. Da, valjda si u pravu. Kad je riječ o vremenu u gradu igračaka, tu nikad nema iznenađenja. Hvala na zmaju, Dina. Hoćeš li ga sada puštati? Ne, najprije moram dostaviti mlijeko Mateji. Bok! Doviđenja! Ova kanta mlijeka je prilično teška. Zdravo, Matea! Zdravo, Zvonko. Hvala što si mi donio mlijeko. O, prilično je vjetrovito danas. Da, sjajno je. Smijem li u tvom dvorištu puštati zmaja? Naravno da možeš, Zvonko. Ali obećaj mi da ćeš ovu košaru odnijeti lutki Dini. Dogovoreno. Hvala, Zvonko. Ja sad moram nahraniti kokoši. Pazi, psiću Skočo, s ovim jakim vjetrom bit će lako podignuti zmaja u zrak. Visoko nek leti zmaj, sreći mojoj ne vidim danas kraj. Leti, leti nebom ti, s tobom i mi možemo letjeti. O ne, nikad ne zatvorim vrata. Matejni Pilišić će pobjeći. Hajde, Skočo, pomozi mi pohvatati te kokoši. Što ću s mojim zmajem? Zavezat ću nit ovdje. Ova kanta mlijeka je dovoljno teška da ga drži. Dođite, Pilići, natrag je vam i mjesto. Iš, iš, iš. Sređeno. Sada natrag mom zmaju. Stani, zmaju. Vrati se natrag i vrati kantu mlijeka i jaja. Moramo zaustaviti tog zmaja. Znate, gospodine Iskriću, upravo sam rekla Zvonku jutros, zaista imamo izvrsno vrijeme. Eto kiša, ali ja ne vidim oblaka.
O! Hoćete li kupiti kinšobran? Dobro jutro, Dugouhi! Kako si danas? O, fino, gospođice Roza Mačko, fino! Uživam u ovom lijepom vremenu! Bijela kiša? O, doje me lijeko! Besmislica! Vidio sam svakovrsno vrijeme, ali nikada nisam vidio da kiši mlijeko. Trebala bi poznavati mlijeko kad ga kušam. Pijem ga cijeli život i kažem da vam kiši mlijeko. Zapravo, kiša više sliči na jaja. Mrzim kad se to dogodi. Joj, volio bi da imam još mlijeka. Oho, moja želja se ispunila. Želio bih novi bicikl. Ovamo sad! Ko je bacio ono jaje? Stani u ime caja! Jesi li ti bacio ovo jaje na mene? Ja? Bacio jaje? Pa ja nemam jaja kod sebe! Go, gospod caj! Dobro, sad imaš. Problem dolazi od dozgo. Ovo je danas vrlo čudno vrijeme. Zmaj se konačno spustio, Skočo. Pomozi mi da ga nađem. Imaš pravo, Skočo. Eno zmaja. Evo ima Tejna košara za jaja. O, ali u njoj nema ni jednog. O, evo i kante za mlijeko. O, ali je prazna. Moram odnijeti ove stvari natrag u grad i sve objasniti Mateji. Pozor svima! Nagrada od 5 novčića nudi se svakome tko može riješiti slučaj dana čudnog vremena. Može li mi tko pomoći? Nestala mi je kanta za mlijeko iz dvorišta. Daću nagradu od 2 novčića onom tko mi je vrati. Nešto se vrlo čudno događa danas, medvjedice Mateja. Uistinu vrlo čudno. Pogledaj, to je Zvonko. Gledaj, Mateja, imam tvoj košaru za jaje i kanta za mlijeko. Moja kanta za mlijeko, gdje si je našao, Zvonko? Duga je ta priča. Dakle, ja je ipak želim čuti. Uđi u policijsku postaju. Ja želim ovo čuti. Dakle, to je cijela priča. Vjetar je uhvatio zmaja. Pokupio jaje i mlijeko. Strašno mi je žao. Žao mi je. Dovoljno je bilo, žao mi je. Zmaj. Kanta mlijeka. Zar niste ljuti na mene? Ne, Zvonko. Mislim da je ovo možda najsmiješnija stvar koju sam ikada čuo. Zašto se ti smiješ? Jer morate dati veliku nagradu ovom malom nevaljalcu koji je sve ovo započeo. O ne, ne želim nagradu, a ne želim ni novac od Mateje. Samo želim da sve opet bude u redu. Dobro, vidim da ovo sve bilo slučajno. Ovako ćemo, Zvonko, daću ti dovoljno novaca da platiš Mateji za izgubljeno mlijeko i jaja. O, hvala, gospon caj.
Ne, hvala tebi, Zvonko, što si me tako dobro nasmijao. Idemo svi kod gospođice Roza Mačke da vas počastim. To zvuči odlično, gospodin Caj. Uzmimo nešto u čemu nema mlijeka ili jaja. Glasove posudili Srđana Šimunović, Goran Malus, Vinko Kraljević i Nedim Prohić. Obrada Novi mediji, Zagreb. Kradljivac cvijeća. Sunčan je proljetni dan u zemlji igračaka, a Zvonko je spreman za još jedno sretno jutro koje će provesti u veseloj vožnji u svojem autu. Oprosti zbog iznenadnog zaustavljanja auto, ali zaboravio sam pogledati moj vrt. Jako je važno. Cvijeće mi predivno raste, zar ne? Dobro jutro, skočo psiću. Upravo sam pogledao moj vrt. Vidi, uzgajam 10 cvjetova za medvjedicu Mateju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cvjetova za medvjedicu Mateju. I kad završe rasti, ja ću ih dati njoj. Misliš li da će joj se svidjeti, skočo? Dobro, jer ja ne mogu dočekati da ih ona vidi. Jako lijepo cvijeće, lutko Dina. Da, upravo sam ga dobila. Želiš li ga kupiti, medvjedice Mateja? Voljela bih, ali nemam novaca sa sobom. Možda kasnije. O, onda tebi se sviđa cvijeće, zar ne, Mateja? Sviđa. Volim ga, Zvonko. Zašto pitaš? O, bez razloga. Je li tako, skočo? Dobro, uživaj u cvijeću. Možda će ti netko doniti cvijeće besplatno. Vidimo se kasnije. Imam malu tajnu koju moram čuvati. Kad sretnete Mateju, ne smijete ni pisnuti. Zamisliti je lijepo, u njenom oku sjaj. Čuvaj malu tajnu za velik doživljaj. Joj,
Ovi cvjetovi zaista rastu fino. Medvjedica Matea će ih voljeti. Opet ću ih prebrojiti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je čudno. Ne vidim broj 10. Zacijelo sam krivo brojao. Počet ću opet s ovog kraja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ojoj, čini se da mi jedan cvijet nedostaje. Za cijelo je previše mračno da se dobro broji. Probat ću opet sutra ujutro. Laku noć, auto! Laku noć, cvjetovi! Dobro jutro, cvjetovi. Siguran sam da ću vas svih 10 moći izbrojati jutros. Probajmo opet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8? Gdje su 9 i 10? 9 i 10! 9 i 10! Kamo ste vi otišli? O, dobro. Barem imam 8 cvjetova da ih dam medvjedici Mateji. Wow! Zdravo, skoče psiću. Drago mi je da si ovdje. Moram otići u grad danas. Hoćeš li ostati ovdje i paziti moje cvjetove? Ne razumijem. Jednostavno su nestali. Možda su cvjetovi otišli u šetnju i nisu se znali vratiti kući. A kad smo kod cvjetova, pogledaj kako su lijepi. Gdje si dobila ove? Od prijatelja. Zašto pitaš? O, bez razloga. Oprostite, moram sada ići. Netko daruje Mateji cvjetove koji izgledaju kao moji. Sad neće misliti da su moji cvjetovi posebni. O ne! Još ih je nestalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gdje je skočo? On je trebao čuvati stražu. Morat ću otkriti kamo moj cvijeće odlazi. Sjedit ću cijelu noć i čuvati ih. Hoću. Hvala Bogu da me je moj trbuh probudio. Morao sam ostati budan da ne izgubim još kojeg od vas. Ostalo vas je još 6. Tako da će Matea možda ipak... Dobro jutro, skoče psiću. Upravo sam sanjao najsmješniji san. Ojoj, možda i nije bio san. Moram ići i potražiti pomoć. Ne mogu razumjeti kamo su moji cvjetovi mogli otići. Možda su cvjetovi još uvijek tamo, ali su ih goblini obojili nevidljivom bojom. Ili si ih možda maknuo pa zaboravio. Ili možda jednostavno ne znaš brojati. I ja znam brojati, majmunice Marta. Haha, dokaži! Koliko prstiju držim? 7, 3, hoću reći 4, 8. Vidiš, imala sam pravo. Nemoj se smijati, Marta. Zvonko je jako uznemiren. Možda u gradu igračaka ima kradljivac cvijeća. Da, to zvuči kao slučaj nestalih cvjetova. Ispričaj mi sve,
Želim to sve zabilježiti. Najprije sam izbrojao cvjetove 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ali te noći sam izbrojao cvjetove 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sljedećeg dana brojao sam opet 1, 2, 3, 4. Dosta je bilo 1, 2, 3, 4, pokaži mi cvjetove. O ne, ostaje samo jedan. Otkud ova uzica dolazi? Postavio sam zamku prije odlaska. Dobar pokušaj, ali samo bi budalasta osoba upala u ovako jednostavnu zamku. Da, vjerojatno ste u pravu. Donijet ću škare da prerežem uzicu. Ulovio sam lopova! Ovo je zapravo, Zvonko, nije uopće tako loša zamka. Jesi li već otkrio tko je lopov? Ne, odustajem. O, Zvonko, sigurno ti je strašno zbog gubitka cvjetova. Zapravo, jedini razlog što sam ih uzgajao da ti svih 10 mogu darovati. Meni? O, Zvonko, kako slatko! Netko je zacijelo mislio isto, jer sam dobila 9 cvjetova. Znam. Tko ti ih je darovao? Prestani, Skočo, razgovaram s medvjedicom Mateom. Budi fin, Zvonko. Skočo je uvijek fin prema meni. On mi je donio sve ove divne... cvjetove. Znači, Skočo je kradljivac cvijeća. Ne, gospod Caj, Skočo nije kradljivac. On je više kao dostavljač. On je medvjedici Mateji dostavio svih 10 cvjetova umjesto mene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Svi su tu. Hvala ti, Skočo psiću. I hvala tebi, Zvonko. Ovi cvjetovi su prelijepi. Puta 10. Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević. Obrada Novi Mediji Zagreb. Caj u zatvoru. Sjajan je dan u zemlji igračaka, a gospon Caj pazi da sve bude mirno i sigurno. Oh.
Gospon Caj! Gospon Caj, jeste li... Da, sasvim dobro. Hvala. Ja sam došao sam razgovarati s vama o vašem skočiđeku iz one kutije. Ovome? Da, nije li divan? Ne! Hvala, nije divan. Neobuzdano iskakivanje igračaka na predstavnika zakona u nenajavljenim skokovima na ulici. Uopće nije divno. Zapravo, ako tako mogu reći, loše je. Dvije kazne! Jedna za vas, a jedna za tog, za njega. Gospon Caj! Oh. Gospon Caj, jeste li dobro? Dakle, tako voziti... jednim si zamahom čisto prošao loše i uspješno postigao strašno. Drhtim od pomisli koliko si se primakao sljedećem. Što je sljedeće? Da budeš grozan. Znaš li što se događa groznim ljudima? Narastu im zelene uši. Ne dobiju džem cijeli mjesec. Ne, Zvonko. Grozne osobe dospijevaju na grozno mjesto. A gdje to? Grozne osobe dospijevaju u zatvor. Izvoli pogledati izložak A, izložak B. Krajnje proizvode čiste groznoće. Želiš li završiti poput njih? To nisam bio ja. On me natjerao. Nisam. Evo ti. Ojoj, grozni su. Ne želim nikada dospjeti tamo. Niti ja. U zatvoru se ne može puštati zmajeve. Ne dobije se sladoled. U nadi da ću te očuvati od ovog groznog mjesta, dodjeljujem ti ovo. A što je to? Globu možeš platiti sutra. Dva novčića. Ugodan dan. A vas dvojica? Odslužili ste kaznu. Oslobađa vas i ne želim vas vidjeti više ovdje. O, nećete, gospon Caj. Ne prije sljedeće zaista grozne stvari koje učinima. Osjetljiva brava. Tako je bolje. O, jutro, gospon Caj. O. Jeste li u zatvoru jer ste učinili nešto grozno? Ne bih rekao to, majmunice Marta. Ja samo provjeravam čeliju da osvjetljenje bude propisno grozno. Da. Otvori se u ime Caja. Je li sve u redu? Da, je.
Samo provjeravam ove rešetke. Ne želimo da neka strašno jako grozna osoba pobjegne iz zatvora, zar ne? Zaboga, ne! Zar ona ne bi mogla biti u pravu? Zašto bih ja bio ovdje osim ako nisam grozan? U tom slučaju postoji samo jedna stvar koju valja učiniti. Dati sebi samome zadnju kaznu. Bijah loš, jako loš, pitaj kako znam. Strpao sam sebe tamo gdje grozni idu samo. Žalostan sam, žalostan, zvaću se gospodin joj. Žalostno je biti tamo gdje grozni idu samo. Nisam učinio ništa loše, bila je to nezgoda. Ako je to istina, onda možda ni građani koje sam kaznio isto nisu htjeli učiniti tako loše stvari. Gospod Caj, jeste li dobro? Što? Naravno, da! Nisam dobro. Pitam se, smijem li tražiti tvoju pomoć, Zvonko? Rado ću pomoći. O, hvala. Ali ovo mora ostati vrlo, vrlo tajno. Ja ću te čukati, ako te slušaš me. Izvolite, ako morate ostati unutra, trebate nešto ukusno. Ovo smo same napravile. Evo, probajte malo ovih. Jedite, izgledate mršavo. Dakle, hvala vam. To je jako ljubazno, da. Je, bravo! Bravo! Dakle, bravo! Ja se zahvaljujem. Hvala svima. Hvala što ste bili tako dobri, toliko dobri prema meni. Sad se, mislim, možete vratiti kućama. Ovdje nemate više ništa za vidjeti. Osim zbog jedne sitne stvari koju moramo obaviti, mladi Zvonko. Tvoja globa. Dva novčića, vjerujem da su bila... Žao mi je, gospod Caj. Potrošio sam ih na novu bravu za vaš zatvor. Jesi? Dakle, to je bilo zaista velikodušno od tebe. Ali zakon je zakon. Da, mogu li vidjeti ceduljicu? Tako, da. A, evo problema. Nečitki rukopis zaduženog policajca, odnosno mene. Poništavam kaznu, samo nemoj da se to ponovi. Hura! Hvala, gospod Caj. Oprostite, gospod Caj, nije li to razbacivanje smeća? O, ne! Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević. Obrada Novi Mediji Zagreb. Thank you.
Gospodin Iskrić i pokvareni sat. Ugodan je dan u zemlji igračaka, a gospodin Iskrić popravlja trubu na Zvonkovom autu. Aha, vidim gdje je problem. Tako, probaj opet, Zvonko. Uspjeli ste, gospodine Iskriću. Wow, sigura sam da možete popraviti bilo što. To je ono u čemu sam dobar, Zvonko. Skoro će 12 sati, gospodine Iskriću. Moramo požuriti ili nećemo stići na gradski trg na vrijeme. Oprosti, Zvonko, ali moram obaviti još puno popravaka danas. Možda sutra. U redu. Vratit ću se po moj auto kasnije. Bok! Bok, mehanički mišu. Bok, gospodine Džambo. Pozdrav, Zvonkec. Dajte mjesta! Prolazi službenik zakona! Gospod Caj, zašto progonite Zvonka? Je li učinio nešto loše? Ne provodim Zvonka. Skoro je 12 sati. Skoro 12, idemo! Sad će uskoro! Ne mogu dočekati! Ovo je moje omiljene doba dana! O, željela bih da već jednom počne! Ne znam zašto čekam ovdje, nije to neka osobita stvar. Počinje! O čovječe, skoro je 12 sati. Jedan! Dva! Tri! Četiri! Pet! Šest! Sedam! Osam! Devet! Deset! Jedanaest! Dvanaest! Igračke se skupljaju za podnevnu predstavu. Nije to tek tik-tok-tak, svi volimo gradski sad. Nije to tek tik-tok-tak, svi volimo gradski sad. Kako dobra pjesma, Zvonko! Mislim da je Zvonko savršeno pisao naš sat. Vidimo se sutra! U isto vrijeme? Na istom mjestu! Bilo je bolje jučer. Skoro sam opet zakasnio. Evo ga, počinje. Što je to bilo? Nešto nije nevalja sa satom. Što se dogodilo? Sad se za cijelo pokvario. Ovo je strašno. Što ćemo sada učiniti? Ne brinite se. Dovišću gospodina Iskrića. On sve može popraviti. Da, gospodin Iskrić je jako pametan. Nevolje sa satom, a? Izazov. To volim. Sad ću... Šta mislite, će li uspjeti? Pa da, to će biti meni jako. Pravi mikrofon, da? Sretno, gospodine Iskriću! Ovo ću popraviti dok trepneš okom. Baš me zanimljivo.
popravljeno! Mislim da mi treba moj poseban ključ. Ja ću ga doneti, gospodine Iskriću. Nema razloga za uzbunu, narode. Ja mogu popraviti bilo što. Baci ga ovamo gore, Zvonko. Ne ide mi danas baš. To je sređeno. To se nije trebalo dogoditi. A, baš on može popraviti sat. Neće valjda ostati pokoren sat. Kako ćemo znati koliko ima sati? Gospodin Iskrić može popraviti sat. Je li tako, gospodine Iskriću? Tako je, Zvonko. Popravit ću ovaj sat za minutu. Vi niste policajac. Lijep pokušaj, gospodine Iskriću, ali jednostavno nije isto. Oprostite. Moram vidjeti treba li gospodinu Iskriću pomoć. Jeste li dobro, gospodine Iskriću? Jednostavno ne mogu popraviti sad, Zvonko. Ne mogu učiniti da radi kao prije. Ako ne možete postići da radi na stari način, možete li učiniti da radi na novi? Misliš koristiti druge dijelove i popraviti sat na drugačiji način? To bi bilo gotovo kao izumiti sasvim novi sat. Izazov. Volim to. Znam točno kako ću to učiniti. Čujte me, trebam vas da mi donesete neke nove dijelove. Jeste li sigurni da ćemo pomoći da sat opet proradi? To gospodin Iskrić govori. Neka ti dijelovi samo dolaze. Sat je gotovo spreman raditi na novi način. Spremite se svi! Pametno, gospodine Iskriću. Naravno, morat ćete namjestiti sat na točno vrijeme. I morat ćemo izvedbu sata sada imati noću. Ali vrlo domišljato. Uspjeli ste! Popravili ste sat! Ne, Zvonko. Svi smo to učinili. Meni je bilo draže kako je radio prije. Glasove posudili Marina Kostelac, Ivana Štefić, Goran Malus, Nedim Prohić, Vinko Kraljević, Obrada Novi Mediji, Zagreb.